Bog, dragi moji subscriberi, ja sam Daniel, ovo je kanal Kropetrov Forever, a ja sam po struci arheolog i povjesničar, pa evo idemo obraditi još jednu temu, a to je da li su Hrvati Slaveni ili ne. To je praktički ono vječno pitanje u arheologiji i arheogenetici i etnogenezi podrijetla Hrvata. Pa tako naprosto ćemo brzo, ali detaljno proći ono što znamo definitivno o podrijetlu Hrvata i izvući same neke zaključke. Znači, Hrvati se prvi put spominju u grčkoj koloniji Tanaisu. Grčka kolonija Tanais vam je bila znači tamo gdje je danas Krim, Krim u Ukrajini, ili kako god želite, Rusi sad svojataju Krim. Uglavnom, tamo su nekada živjeli, znači u 2. stoljeću, kada se Hrvati tamo spominju, odmah sjeverno od Tanaisa, od te grčke kolonije Tanais, živjeli su Sarmati. E sad, Grci spominju Hrvate u sklopu Sarmata. Znači da oni spominju Hrvate da su jedno od plemena Sarmata. To je, evo imamo ovdje izvornu, znači ploču grčku koja spominje Hrvate ili Harauat, Harauatiš ili Harauatis, kako god želite, znači gdje se spominje da su Hrvati dio plemena Sarmata. E sad, Sarmati su bili jedno jako ratoborno pleme ili narod, kako god želite, etnos. Nisu bili Slaveni, bili su kao neki spoj, ajmo reći hibrid između slavenskog i perzijskog. I to su vam u stvari, ukratko rečeno, Sarmati. E sad, moramo u ovo odmah ubaciti i genetiku, a moramo ubaciti pateralnu, to jest očevu liniju genetike, jer mi u arheologiji koristimo najviše pateralnu očevu liniju da bi gledali migracije i podrijetlo starih naroda. Mislim da ne treba niti objašnjavati zašto, jer muškarci su uglavnom vršili najveće seobe i ratove i migracije u povijesti. Tako da mi znamo danas, decidirano znamo, da Hrvati nose I2A1B, pateralni gen. To je jedan od najstarijih gena u Europi, paleolitski gen. Inače, on je najdominantniji u Hrvatskoj. Što se tiče Hrvata, najdominantniji je gen. Inače, imamo ga i kao dominantni gen kod Srba u Srbiji, i u Bosni je on dominantan gen. No, mi sad pričamo izričito o Hrvatima. To je jedan, znači, paleolitski gen koji je prisutan, znači, tamo u Ukrajini i u Daciji, to vam je današnja Rumunjska. Znači, on je sve prisutan tamo još od vremena paleolita pa na ovamo. E sad, krajem 2. stoljeća, početkom 3. stoljeća, Hrvati migriraju, to ono znamo pod sigurno, Hrvati migriraju na područje današnje Moravske, Poljske, i tu se zadržavaju ni više ni manje nego praktički 4 stoljeća, to je 400 godina. E sad, mi znamo pod sigurno da Hrvati, i Srbi naravno u Srbiji, ali kažem, pričamo sada o Hrvatima i Hrvatskoj, Hrvati donose I2A1B gen ovdje u Hrvatsku. Hrvati ga donose. Ali poanta je da tamo gdje Hrvati migriraju u 3. stoljeću, a migriraju, znači, u današnju Poljsku i Moravsku, oni su okruženi Slavenima koji nose R1A gen. I dan danas je tamo dominantan, doslovno najdominantniji bez premca gen R1A. Kako onda, tako i danas. To znamo, dokazano. Ono što je nevjerovatno, tu trebamo sad uključiti logiku razmišljanja. Znači, nevjerovatno je da Hrvati žive u Moravskoj i Poljskoj 4 stoljeća, znači 400 godina, i da zadržavaju I2A1B gen dominantan. To je naprosto nevjerovatno ako bi gledali da su Hrvati bili Slaveni. Znači, oni bi se definitivno pomiješali u 4 stoljeća sa slavenskim stanovništvom koji nosi R1A gen. Znači, očito je da Hrvati po nečemu su sami sebe razlikovali da zadrže taj gen koji će prenijeti ovdje na područje, znači, Hrvatske do dana današnjega. Sad ćemo uključiti malo i lingvistiku, ostatke lingvistike i arheologije i svega za zaključnu poantu kako možemo pratiti da možda Hrvati stvarno nisu bili Slaveni. Barem oni, znači, izvorni Hrvati. Recimo, hrvatski knez Branimir, inače knez Branimir je jedan od, ako ne i ključnih hrvatskih vladara. Po mom mišljenju kao arheologa i povjesničara, on je mnogo važniji od kralja Tomislava.
Znači, knez Branimir vlada Hrvatskom državom u 9. stoljeću. On je napravio puno natpisa za samoga sebe i ostavio nam u nasljeđe. Evo primjerice sad pokazivan njegov natpis iz Šopota. Znači sve se datira u 9. stoljeće. Ovdje vidimo da piše znači Branimiro Dux Croatorum, znači knez Hrvata. Isto tako u Vatikanu se čuva original, ali evo ovdje prikazujem gdje se on dopisuje, znači sa papom Ivanom VIII, gdje ga znači papa naziva knezom Hrvata i Slavena. Ovo je jako zanimljivo. Znači ne samo da njega papa naziva tako, nego i Branimir naziva samog sebe na ovim zabatima gdje kleše svoje ime i naglašava sebe kao knez Hrvata, ali zašto razdvaja knez Hrvata i Slavena? Znači razdvaja Branimir to i razdvaja papa to. Postoje sad dva razloga zašto bi on to razdvajao. Jedan je da Hrvati nisu bili Slaveni, nego da su oni vladali Slavenima, to je da su zadržali tu neku sarmatsku crtu, liniju samoga ponašanja, sve i da su slavenizirali se po jeziku već bili, ali da su zadržali znači to vladanje, inventar oruđa i oružja i sve ostalo, to čak i znamo da oni donose oruđe i oružje, neko određeno oruđe koje možemo naći samo kod Sarmata. To je nevjerojatno, ali je istina. Znači, dva su objašnjenja. Ili su Hrvati stvarno bili Sarmati koji su onda zavladali i Slavenima pa inkorporirali Slavene u ovo što danas znamo kao hrvatski narod i hrvatsku naciju, ili su Hrvati uvijek bili Slaveni, ali sa velikim utjecajem Sarmata. Vi mene sigurno bi sad pitali što je moje mišljenje. Moje mišljenje je da su Hrvati bili jedno od sarmatskih plemena, izvorno. Jer uostalom to nam ploče iz Tanaisa govore. Znači imamo crno na bijelo, znači od Grka, iz Tanaisa, iz njihove kolonije Tanais, gdje Sarmati žive odmah do njih. I oni doslovno, decidirano Hrvate nazivaju kao dio Sarmata, znači kao dio sarmatskog etnosa. Sve u svemu, ja smatram da su znači, Hrvati podrijetlom Sarmati koji su naravno poslije slavenizirani, jer danas pričamo slavenski naravno, kao u ostalom i Srbi. Mogu ja napraviti video ako vi želite i za srpsku naciju, ali srpska nacija znači isto vuče to podrijetlo koje možemo povezati sa Sarmatima. Znači Hrvati decidirano, po svemu sudeći, a kad smo uključili sada i genetiku i arheologiju i lingvistiku i naravno samu povijest, očito je da Hrvati vuku jednu liniju od Sarmata, sarmatsko podrijetlo, gdje se oni slaveniziraju, a po svemu sudeći njihova zadnja točka slaveniziranja se dešava upravo ovdje u Hrvatskoj, gdje dolaze sa Slavenima. Ali jako je zanimljivo, mi smo imali čak i na fakultetu još debate dok sam ja studirao, prije nego sam diplomirao ili sve ostalo, bile su te debate zašto papa, a i sam Branimir, zašto on sam sebe naziva knez Hrvata i Slavena. Znači zašto odvaja to dvoje? Znači mora postojati jedan razlog zašto to odvaja. Kažem, jedan od razloga može biti da su Hrvati bili Sarmati, to jest imali tu liniju sarmatskoga, da nisu bili Slaveni, pa da ono naziva sebe znači, knezom Hrvata i evo Slavena. A može biti da su Hrvati znači, bili Slaveni isto, samo eto sa tim nekim sarmatskim pečatom koji su pokupili još davno iz Sarmatije, to je znači rekli smo današnja Ukrajina. Moje mišljenje, po svemu sudeći, glede onih ploča grčkih iz grčke kolonije Tanais, da su Hrvati bili u stvari Sarmati. Hvala vam na gledanju i ako želite video neki od nekom drugom narodu ili naciji, slobodno me zamolite pa ćemo pokušati ovako u kratkim crtama. Mnogo toga još treba ovdje za reći, ali evo pokušao sam u kratkim crtama sve reći. Iako je 10 minuta praktički video, ali vjerujte, duga je ovo tema. Hvala vam na gledanju i molim vas subscribe-ajte se jer treba mi potpora, stvarno mi treba. Živjeli.